Aktivne građanke i građani su nositelji promjena, korektivi vlasti i štit protiv onih koji žele zatirati ljudska prava i slobode. A što oni kažu sami o sebi? Moje ime je Zorka Hlapan, članica sam udruge ZOE, Centra za unapređenje i razvoj zajednice. Trenutno radimo na projektu Inforum u Zadru koji ima za cilj osnažiti civilno društvo, a poglavito mladih da se uključe u promjenu svome gradu i uključe se u civilno društvo. Pozdrav svima, moje ime je Melita, dolazim iz Petrinje, iz udruge X. Provodimo razne aktivnosti sa različitim skupinama ljudi i potičemo ih da budu aktivni građani, da volontiraju, da se educiraju, stvaramo zajednicu u kojoj želimo vidjeti promjena, a ta promjena smo baš mi. Zahvaljujući našim naporima uspjeli smo očuvati brojna staništa, uspjeli smo povećati uspješnost gnježđenja ugroženih vrsta ptica na otoku Lastovu, te smo uz pomoć naših volontera restaurirali 20 hektara staništa na planini Dinari. Naš cilj, to jest vizija, je omogućiti osobama sa invaliditetom da ostvare svoj puni potencijal u životu, u svim pogledima života. Mi smo se nešto zapitali, što kada bi socijalne usluge u Republici Hrvatskoj bile adekvatne, jednako dostupne svima i jednako rasprostranjene? Možda ne bismo ni otvorili integrativni centar za savjetovanje i podršku. No nisu, a mi jesmo, otvorili smo ga. I sada 80 obitelji djece s teškoćama u razvoju ima adekvatne dostupne usluge. Romski resursni centar je organizacija civilnog društva koja svojim djelovanjem doprinosi izgradnji tolerantnijeg društva. Mi se bavimo unapređenjem kvalitete života osoba s invaliditetom s naglaskom na osobe sa intelektualnim teškoćama. Mi smo organizacija koja preko 20 godina povezuje djecu, mlade i odrasle s ciljem povezivanja zajednice. U svom radu poseban naglasak stavljamo na suradnju s školama kako bismo došli i do onih u manjim sredinama na području Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije. Mi smo udruga za beskućnike i socijalno ugrožene ljude. Imamo prihvatilište za beskućnike, stambene zajednice za žene i stambene zajednice za bivše zatvorenike, te pružamo psihosocijalnu podršku ljudima smještenima u nužnom smještaju grada Rijeke. Mi vjerujemo da svaka osoba ima pravo na adekvatno stanovanje i dostojanstven život, pa svojim radom djelujemo prema tom cilju. Civilno društvo je jedan od stupova društva i demokracije. Poticanjem građanskog udruživanja i rada civilnog društva osnažuju se i razvijaju zajednice u kojima živimo. Nijedna pozitivna promjena ili unaprijeđeni život nisu se dogodili bez društvenih pritisaka koje su građanke i građani iznijeli. Organizacije civilnog društva rade vrijedan posao, od pomoći skrbi o starijima, oboljelima do razvijanja slobodnog vremena za mlade, djecu oboljele od malignih bolesti s intelektualnim poteškoćama, pa i one da budu aktivni građani i da kritički promatraju na vlasti sve ono što se događa oko nas. Na taj način svojim direktnim, neposrednim djelovanjem činimo život u Hrvatskoj svima nama ugodnijim i na način da se osjećamo kao slobodne građanke i građani. Nema društva bez civilnog društva. Pronađite i vi u njemu svoje društvo.